Razgovor s povjerenikom Katajnenom bio je zaista odličan. Zatražio sam da svakako komisija ima na umu sve ono što su potrebe u Hrvatskoj. Tu su prije svega naravno konkretni projekti u infrastrukturi, ceste, modernizacije željeznice, naše luke, turistički sektor, poljoprivredni sektor, navodnjavanje, pogotovo LNG terminal na Krku koji je već jednim dijelom u oku europske energetske politike. Dakle, šanse su velike. Na nama je naravno u Hrvatskoj da stvorimo programe, ali istovremeno i poziv privatnom sektoru, velikim i malima. Svi imaju sada šansu doći do novog svježeg novca kojega do sada nije bilo u Europi i zaista želim maksimalno sudjelovati u tome da pomognemo našim poduzećima da otvaraju nova radna mjesta i da učine sve ono što je bitno da bi razvoj Hrvatske napokon išao naprijed.